kojem su živote, domove, škole, bolnice i druge ustanove stradale i mnoge naše crkve, kao i majka svih naših crkava, Stepinčina katedrala. Na početku ovog misnog slavlja pozdravljam vas, uzoriti gospodine nadbiskupe Josipe Bozaniću, koje ćete predvoditi ovo misno slavlje i uputiti svoju pastirsku riječ svima ovdje nazočnim, ali i onima koji nas preko medija prate diljem domovine i čitavoga svijeta gdje žive Hrvati. I zajedničnost Svetoga Duha sa svima. Braće i sestre, zahvaljujući na riječima pozdrava prečasnog župnika i dekana Josipa Bozanića, i ja vas sve nazočne pozdravljam ovim redom kako je i odlučio. I želim da ovom svetkovinu slavimo u zahvalnosti za Božju ljubav. Stoga vas pozivam na početku svete misle da se saberemo i molimo Boga proštenje i mir. Ispovijedimo se. Amen.